Početak je svibnja u Zagrebu. Vrijeme je sunčano i toplo, ali na ulicama nema nikoga. Centar grada je pust. U daljini se čuju usamljeni pucnjevi. Kad odjednom, na trg Bana Jelačića pristiže kolona vojnika. Umorni su i uniforme su im neuredne, a na glavama nose kape s crvenom petokrakom. Vojska je partizanska, a datum je 8. svibnja 1945. I nezavisna država Hrvatska upravo je prestala postojati. Sredinom proljeća 1945. već je svima bilo jasno da je poraz nacističkih snaga u Europi neminovan. Zapadni saveznici su se susreli s Crvenom armijom na rijeci Elbi i time prepolovili teritorij pod njemačkom kontrolom. Svi saveznici zlosretnog Trećeg rajha već su ili kapitulirali ili promijenili stranu ili bili zauzeti od strane Crvene armije ili angloameričkih snaga. Jedini je preostali njemački saveznik bila nezavisna država Hrvatska, ili ono što je od nje u tom trenutku ostalo. NDH je od svog nastanka 1941. bila marionetska država Italije i Njemačke, a nakon talijanske kapitulacije 1943. potpala je pod apsolutni utjecaj Trećeg rajha. Njemačka je kontrolirala sve aspekte NDH, od ekonomije i vanjske politike do vojske i policije. Povežemo li to s činjenicom da je jugoslavensko bojište bilo sporedno tijekom čitavog rata, ne treba nas čuditi da je upravo NDH ostala kao posljednji saveznik propalog nacističkog imperija. Na samom teritoriju NDH je već godinama rastao i jačao antifašistički pokret i njegova partizanska vojska, koja je u proljeće 1945. bila preimenovana u Jugoslavensku armiju. Početkom svibnja 1945. vlasti NDH već izgubile nadzor nad najvećim dijelom svog teritorija i uglavnom bile stješnjene na sjeverozapadu Hrvatske. Uz to, iza same linije fronta i dalje su djelovale manje partizanske gerilske jedinice i skupine komunističkih ilegalaca po gradovima, koji su služili kao doušnici i saboteri. Tako je stara partizanska šala o tehnički naprednoj ustaškoj vojsci koja zagrebačkim tramvajem ide sa sjevernog na južni i s istočnog na zapadni front praktički postala stvarna. Zagreb, kao glavni grad, nalazio se u središtu ostataka NDH. U njemu je bila koncentrirana sva ustaška vlast, od poglavnika Pavelića i njegovih ministara do zapovjedništva vojske. Kako se partizanski obruč sve više stezao oko Zagreba, tako se u ustaškoj propagandi sve više pričalo o njegovoj budućoj obrani. Od Zagreba se trebao napraviti novi Siget ili hrvatski Staljingrad, gdje će ustaški vojnici u herojskoj obrani ili uništiti boljševičku zvijer ili poginuti kao mučenici. Plan obrane je predviđao 3 obrambene linije, od periferije prema centru grada, a po čitavom su se gradu počeli graditi bunkeri i rovovi, iako upitne kvalitete. U javnosti se činilo da će Zagreb zaista postati tvrđava. No istina je bila puno drugačija. Ustaški dužnosnici još su od kraja 1944. razmišljali o mogućnostima bijega iz Zagreba, a ti su planovi s daljnjim mjesecima samo postajali sve ozbiljniji. Ustaška vrhuška nije se zavaravala, ali do zadnjeg trena nije htjela dopustiti da Zagrebčani saznaju pravu situaciju. Što se samih Zagrebčana tiče, njima život u proljeće 1945. nije bio nimalo lagan. Zagreb je prije rata imao 220.000 stanovnika, da bi na njegovom kraju sa svim doseljenim izbjeglicama i vojnicima u povlačenju taj broj narastao na preko 400.000. Hrana je bila sve skuplja i oskudnija, čemu su definitivno pripomogle partizanske sabotaže i blokade puteva. Ustaški je novac također sve više gubio na vrijednosti. Uz stalne zračne uzbune i nepouzdane vijesti s fronta, gradom su se širili samo paranoja i nemir. Kada su se njemačke snage krajem 4. mjeseca počele službeno povlačiti iz Hrvatske prema Austriji, ustaške je vlasti počela hvatati panika. Zadnjeg dana travnja Pavelić i vlada NDH donijeli su konačnu odluku o evakuaciji prema zapadu, a dan kasnije istu je odluku donijelo i vojno zapovjedništvo. Plan ustaškog vodstva bio je povući se do Austrije i tamo se predati zapadnim saveznicima, za koje se smatralo da će uskoro zaratiti protiv svojih dotadašnjih sovjetskih saveznika. Očekivalo se da će Britanci prihvatiti ustašku vojsku, naoružati ju i poslati ju nazad u Hrvatsku kako bi se nastavila boriti protiv novih komunističkih vlasti. No to je bila čista fantazija. Britanci i Amerikanci NDH nisu niti smatrali pravom državom i svi su pokušaji uspostave kontakta sa zapadnim saveznicima završili bez uspjeha. Usprkos tome, ustaški će dužnosnici vjerovati u taj plan do samog kraja. Kako bi se dodatno dokazali pred Britancima, 5. svibnja su službeno ukinuti i rasni zakoni u NDH. Na temelju tih zakona u protekle su 4 ratne godine ubijene 100.000 ljudi, prvenstveno Srba, Židova i Roma.
Kako je to u svom dnevniku cinično primijetio zagrebački novinar Josip Horvat, opodne je čitav svijet očekivao neku važnu obavijest, koja je međutim uslijedila tek kasno popodne, ukidanje takozvanih rasnih zakona. Too late. To neće nikoga spasiti, niti uskrisiti mrtve. Idućeg je dana, 6. svibnja, Ante Pavelić pobjegao iz Zagreba. Tog je dana počelo i povlačenje vojske NDH prema slovenskom Celju. Kroz Zagreb su se tako počele provlačiti beskrajne kolone Njemaca, ustaša, vojnika i njihovih obitelji kao jedinica Crnogorske narodne vojske, odnosno donedavnih crnogorskih četnika. U kolonama je vladala depresivno kaotična atmosfera. Josip Horvat tog je dana u dnevniku ovako opisao scene na zagrebačkim ulicama. Postepeno dolazile vijesti. U 2 sata da je vlada napustila Zagreb. Pavelić da je već neki dan potajno utekao. Svakog časa netko dojuri s vijestima. Nastala kao neka seoba naroda, ulice zakrčene kolonama automobila, kola, motocikala i bicikala, te pješaka. Dapače i da neke djevojke odlaze s ruksacima. Kako sebi ti ljudi zamišljaju uzmak? I kuda? Kamo? Pozivaju me da idem gledati. Odbio. Tužno je i sramotno. Uzmit će sve prema Sloveniji, a parola je da je u susret Englezima. Sve zajedno jezivo. Kažu da 10.000 ljudi bježe. U meni je neka tužna pustoš. Jadan jesmo narod. Sutra bi partizani mogli biti u Zagrebu. Ali što će biti do sutra? Sve je nervozno. 7. svibnja u Zagrebu je zaista zavladao kaos. Ustaških vlasti više naprosto nije bilo, a partizanske su snage još uvijek bile daleko od grada. Skladišta hrane bile su opljačkana, a počele su i provale u stanove. Po ulicama su se mogle vidjeti hrpe odbačenih, sada bezvrednih ustaških novčanica. U popodnevnim satima Radio Zagreb pozvao je građanstvo na mir i da mirno dočeka jugoslavensku vojsku. Red i mir u gradu pokušavala je održati Narodna zaštita, organizacija čija je osnovna svrha bila zaštita stanovništva i imovine od ratnih stradanja. U njoj je djelovao velik broj partizanskih simpatizera i u posljednjim satima NDH njeni su članovi dobili zadatak zauzeti sve bitne položaje u gradu i spriječiti njihovo uništenje. Posljednja je noć u okupiranom Zagrebu bila provedena u strahu. Ulicama su tumarali ostaci ustaških jedinica, uključujući pripadnike ustaške obrane, koja je tijekom rata upravljala logorima smrti, a koju je vodio zloglasni Maks Luburić. Oni su noć iskoristili za provale i pljačku i usput ubili nekoliko građana koji su imali nesreću susresti ih. Tu su posljednju noć Zagrepčani proveli zabarikadirani u svojim domovima. A onda je stiglo jutro, 8. svibnja. 11 je sati, grad je prazan. Ali na južnoj periferiji, na Savskom mostu, pojavljuju se uniformirani ljudi. Partizani Posavskog odreda prešli su Savu i ušli u Zagreb. Ubrzo potom, preko Trnjanske su skele Savu prešli i borci 45. srpske divizije, a za njima i jedinice 28. slavonske divizije. Partizani su napredovali Savskom ulicom prema centru grada. Tu i tamo su nailazili na zaostale njemačke vojnike koji su im se predavali, a Savska se počela puniti građanima koji su došli pozdraviti osloboditelje. Borci su brzim korakom došli do glavnog kolodvora i trga Bana Jelačića. Narod se polako okupljao oko njih, usprkos strahu od ponekog zalutalog metka. Na trgu su bili obavješteni da se u blizini, u Vlaškoj ulici, vodi krvava borba oko radiostanice. Pohitali su prema pucnjevima na istoku. Radiostanica u Vlaškoj 116 bila je jedan od najbitnijih objekata u gradu. Njeni su je zaposlenici pokušali obraniti od preostalih ustaša, ali su bili primorani na povlačenje, a radiostanica je bila pretvorena u ustašku utvrdu. Borbe oko radiostanice vodile su se od noći 7. svibnja sve do jutarnjih sati 9. svibnja. U ovom je sukobu poginulo i nekoliko učenika klasične gimnazije, skojevaca koji su odlučili pomoći u oslobođenju grada. Kada je ujutro 9. svibnja skršen i posljednji otpor ustaša u Vlaškoj ulici, centar Zagreba konačno je utihnuo. Ironijom sudbine, upravo je u radiostanici u Vlaškoj 4 godine ranije bila proglašena nezavisna država Hrvatska. Ustaška je vlast tako simbolički rođena i umrla na istom mjestu. No borbe su se nastavile voditi na obrancima Medvednice. Posljednja kolona Njemaca, ustaša i domobrana koja se povlačila iz istočne periferije grada bila je prisiljena skrenuti sjeverno, prema Gračanima i Šestinama. Borbe u tim podsljemenskim selima nastavile su se do 10. svibnja. U njima su poginuli deseci civila i mnogobrojni vojnici s obje strane, a zarobljeni osovinski vojnici uglavnom su streljani. U masovne grobnice koje se posljednjih godina otkrivaju po Gračanima zakopavani su svi. Civili, Njemci, partizani, ustaše i domobrani, poginuli u borbama ili streljani nakon zarobljavanja.
U kaosu svibnja 1945. strah od širenja bolesti bio je bitniji od dostojne sahrane poginulih. 9. svibnja u Zagreb je s istoka ušao 10. korpus zagrebački. Borci ovog korpusa bili su uglavnom iz sjeverne Hrvatske, a u njemu su se borile i stotine Zagrepčana. Vrhovni je štab nekoliko dana ranije odlučio da upravo 10. korpus, kao domaći, mora prvi ući u Zagreb, ali on ipak zaglavio u borbama na istočnoj periferiji. Borci su zbog toga bili utučeni. Kada je čuo da je Zagreb već oslobođen, politički komesar 10. korpusa, Ivan Šibl, napisao je svoj dnevnik. Ne znam kako sam ostao pri svijesti. Bio sam dirnut, ali istovremeno i radostan i tužan. Radostan što je moj grad slobodan, tužan što je moj korpus zakasnio, što su ga pretekli. Ipak borcima 10. korpusa priređen je svečani doček, kako ranije partizanske jedinice nisu imale. Šibl je to ovako opisao. Špalir građana koji dočekuje ratnike svoga grada počinje u Dubravi, proteže se Maksimirskom i Vlaškom ulicom sve do Jelačićeva trga. Obasipaju nas cvijećem i nude cigaretama, kao u mojim snovima. Osim cigareta i cvijeća u gradu ničega i nema. Mi smo siti i bogatiji od njih. Zasuli su nas cvijećem i izljubili na mrtvo ime, i muškarci i žene. Muški poljupci, kao što je poznato, ne ostavljaju tragova, ali ženski ostavljaju. Zahvaljujući tome, sva trojica smo iskićeni otiscima usana svih oblika i u svim mogućim nijansama. No nije svima bilo tako veselo. Odmah po ulasku u Zagreb partizani izvlače desetke, a možda i par stotina neprijateljskih ranjenika iz gradskih bolnica i streljaju ih na nekoliko lokacija u gradu i okolici. Narednih će mjeseci tisuće Zagrepčana biti ispitivano o njihovom ponašanju tijekom okupacije, a nekoliko će ih stotina biti streljano zbog prave ili nedokazane suradnje s okupatorom. Britanski oficir Owen Reed napisao je: teško je reći da li je oslobođenje popularno kod većine građana ili nije. Možda je broj ljudi koji osjećaju olakšanje da su Njemci otišli jednak broju onih koji se ne osjećaju ugodno što su stigli partizani. U svakom slučaju trebalo je što brže uspostaviti normalan život u Zagrebu. Upravo grada odmah je preuzela vojna komanda grada Zagreba, koju je predvodio budući gradonačelnik Večeslav Holjevac. Nakon velikog mitinga 11. svibnja na trgu Bana Jelačića, kojemu je prisustvovalo 100.000 građana, krenulo se s ozbiljnim radom. U narednim je danima uspostavljena normalna opskrba hranom, a do kraja mjeseca proradili su i tramvaji, otvorila se kina i uspostavila se željeznička veza s ostatkom Hrvatske i Jugoslavije. 20. svibnja u Zagreb su se preselile Narodna vlada Hrvatske i Zavnuh, budući sabor, čime je Zagreb ponovno postao glavni grad Hrvatske. Život u gradu se normalizirao. Nove su vlasti čak morale obavijestiti građane da više nema potrebe za zamračivanjem prozora po noći, jer više nema nikakve opasnosti od bombardiranja. Rat je konačno završio i Zagreb je ušao u novu eru svoje povijesti.